Njegovi vlasnici su ga napustili kada je došlo do poplavi, te nisu imali namjeru da se vrati po njega. Srećom, Lucky je spašen kada ga je čuo Alex Scroggins kako cvili. Lucky je bio prepušten sam sebi. Kada su ga vlasnici ostavili, mogao je samo da gleda kako se nivo vode podiže oko njega. Bio je preplašen i nije imao gdje da ode, te je cvilio i lajao, što je glasnije mogao. Alex je pomagao svojoj majci i sestri da skupe stvari koje su se mogle spasiti, te je primijetio komšinog psa kako stoji na trijemu, ali je mislio da su vlasnici negdje u blizini. Nakon što je nekoliko puta odnio stvari u malom čamčiću, Alex se zabrinuo jer je vidio da je pas još uvijek na istom mjestu. Drugi ljudi su mu rekli kako su ga vlasnici napustili prije nekoliko dana. Lucky je sve paničnije cvilio i lajao kako su minute prolazile, te je Alex shvatio da će pas umrijeti ako mu ne pomogne. On ga je stavio na čamac, te je psu zaista laknulo i bio je jako sretan. Lucky je mogao da prepozna dobrog čovjeka kada ga je vidio. Zbog toga što je napušten od svojih vlasnika, nije ni čudo što Lucky ne želi da mrdne od Alexa. Pogledajte video u nastavku. Psa nije briga da li si bogat ili siromašan, pametan ili glup, daj mu svoje srce i on će ti dati svoje.